Marino Restrepo u 47. godini života bio je otet, te je proživio 6 mjeseci groznog zatočeništva u prašumi Andal. Usred te grozne patnje koju je osjetio, a prije toga je služio okultizmu, New Age-u, Sotoni, te tada u toj patnji i samoći shvatio da mu nijedan od tih njegovih bogova koji je da tada služio ne može pomoći. No tu doživljava mistični susret s Isusom, kojega tada i upoznaje. Preko toga susreta s Isusom darovane su mu mnoge nadnaravne spoznaje. Doživio je mistično iskustvo, spoznao je da je živio u smrtnom grijehu 33 godine. I kako je rekao da je tada umro, sigurno bi završio u paklu. Ono tada svakoga dana moli Gospodina da ne dopusti da umre bez sakramenta ispovjedi. Gospodin mu je otkrio razne stvari, ali evo dijela o tome kada mu je Isus progovorio o posljednjim vremenima. Isus je rekao, tu se radi o jednom duhovnom razdoblju borbe dobra i zla. Gospodin je rekao da ima savršen plan. Oni koji žive po Božoj volji, oni su u tom planu. A oni koji žive izvan Božje volje, oni su kao ribe na obali. Gospodin mu je rekao da je točan broj osoba koji će ući u kraljestvo, ali svako stvoreno ljudsko biće, stvoreno Bogom, je pozvano da bude u tom broju. Bog ima vrlo malo prijatelja, jer mnogi ljudi danas izabiru svijet. Ekonomija spasanja kaže da postoji točan broj osoba. Pavao nam to jasno objašava. Kad broj pogana koji će ući u kraljestvo je dosegnut, Izrael će se obratiti. Rekao mi je da je posljednji znak prije Isusova povratka obraćenje Židova. I to će se dogoditi preko noći. To će biti posljednji znak. Sotona pokušava eliminirati Židove, ali Sotona je 100% zao. Prema tome je 100% je glup i on ne može ništa učiniti. Tako je rekao. Gospodin otkrio da je od njega oduzeta vjera kad mu je oduzeta ispovijed. On je tada smatrao kako je smiješno ići ispovijedati se drugom grešniku, ali Gospodin mu je objasnio tajnu koja se krije iza toga sakramenta. Otkriveno mu je kako je ispovijed vrlo snažan sakrament. Isus je ustanovio taj sakrament kad je uskrsnuo i pojavio se pred apostolima iza zatvorenih vrata. Rekao im je da im daje moć da otpuštaju grijehe ili da ih zadrže, da će im dati snagu posredništva. Naša priroda ima na sebi mrlju istočnog grijeha. I ako se za vrijeme krštenja nad nama moli mali egzorcizam, Pavao nam kaže da je u nama zakon koji nas naginje ka grijehu. On kaže, radim upravo ono što ne želim, a Gospodin nam zato daje sakramente, jer za nas da bi bili vjerne euharistijske posude, moramo držati naša srca spremna za euharistiju. On je također vidio Isusa u euhosti. Te također poručio, kad bi mi stvarno vjerovali u to da Isus stvarno prisutan u hosti, mi bismo bili u ekstazi. Jer u euharistiji je prisutnost Gospodina koji nas je stvorio. Isus je tu da dođe izliječiti naše ranjene duše i jačati nas da bismo mogli ljubiti i oprostiti. Mi bismo trebali preklinjati Gospodinu da nam da glad za euharistijom, da prestanu biti gladni za sobom, a gladni za njim. Rekao je kako Gospodin mi je doveo Kako kaže, Bog mu je objavio da su katolici euharistijske posude. Katolici su izabran Boži narod i kao takvima na njima odgovornost. A spasenje je ponuda baš za svakog čovjeka. Ali da katolici kao euharistijske posude imaju najveću ulogu u spasenju čovječanstva i da je nužno prihvatiti tu odgovornost. Upozorio je kako mnogi katolici su pod napadom Sotone koji mrzi katolike. A upravo zbog toga oni nisu svjesni da Sotona postoji. Nisu svjesni te duhovne bitke i veličanstvene moći svete ispovjedi i euharistije. Rekao je da je to najvažnije oružje koje nam je dano, upozorivši da su sakramenti ustanovljeni odmah nakon Isusova uskrsnuća. Upozorio je kako su danas mnogi katolici pobožni, ali uopće nisu duhovni i svjesni duhovne bitke. Mnogi katolici danas žive dva života, jedan u crkvi, a jedan u svijetu, te je pozvao na probuđenje, na aktivnu borbu protiv Sotone. A rekao je kako je najsigurniji put za spasenje sakramentalni, spominje duhovni život, svjesnost o duhovima
te poslušnost katoličkoj crkvi. To je da samo tako možemo biti sigurni u ispravnost. A što se tiče duhova, dodao je da je vrlo važno znati da isključivo postoje dva duha koja djeluju. Duh Božji i duh sotonski. Između nema. Ako ne djelujemo u duhu Božjemu, djelujemo u sotonskom, napomenuo je. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve, dragi Bog, blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.